Srdačan pozdrav na početku VTV Dnevnika. Iz emisije izdvajamo. Sve je spremno za obnovu Doma zdravlja u Ivancu. Broj oboljelih od hripavca raste i na sjeveru Hrvatske. Režim iseljenja, nova predstava u varaždinskom HNK. U gradskoj vijećnici u Ivancu potpisan je sporazum o višegodišnjem sufinanciranju radova na obnovi prostorija Doma zdravlja Varaždinske županije u gradu Ivancu. Gradonačelnik Ivanca Milorad Batinić i ravnatelj Županijskog doma zdravlja Jurica Veronek u gradskoj su vijećnici potpisali sporazum o višegodišnjem sufinanciranju radova na obnovi prostora Doma zdravlja Ivanec. Tim se sporazumom grad Ivanec obvezao da će idućih nekoliko godina radove na obnovi Doma zdravlja, kojemu predstoji kompletna energetska obnova, sufinancirati s 25% ukupne vrijednosti investicije, a maksimalno do 33 tisuće eura godišnje. Sporazum je potpisan na inicijativu gradonačelnika Batinića sa željom da grad Ivanec svojim sufinanciranjem ubrza obnovu i tako doprinese poboljšanju zdravstvenog standarda svih građana koji koriste usluge ambulanti Doma zdravlja te radnih uvjeta njihovih zaposlenika. Radi se o višegodišnjem sporazumu za financiranje radova na obnovi Doma zdravlja Varaždinske županije, odnosno Doma zdravlja u Ivancu. To je tema o kojoj sam sa gospodinom Veronekom u ovoj godini smo imali nekoliko sastanaka što i kako bi trebalo obnoviti. O tim detaljima predlažem da gospodin Veronek nešto više kaže. Mi smo se odlučili s obzirom na naše financijske mogućnosti da financiramo i radove, znači da damo doprinos grada Ivanca, pošto Dom zdravlja u najvećoj mjeri koriste naši građani iz područja grada Ivanca, u iznosu 33 tisuće eura godišnje, s time da ćemo potpisati sporazum o višegodišnjem financiranju, znači namjeri grada Ivanca da se uključi, iako nije u našoj nadležnosti, i direktno ugovor za 23. godinu na iznos od 32.100 eura, što je 25% ukupne investicije koju provodi Dom zdravlja Varaždinske županije. Ravnatelj Veronek naglasio je kako se u Ivanečkom domu zdravlja pristupilo najprioritetnijim radovima, a to je rekonstrukcija 18 sanitarnih čvorova za pacijente i osoblje. Do sad su se sanitarne jedinice obnavljale samo sporadično, a sada se izvode sveobuhvatni radovi koji će rezultirati modernim sanitarnim čvorovima, uključujući i čvor za osobe s invaliditetom, te jedinice u Zavodu za hitnu medicinu i Zavodu za javno zdravstvo. Ono što slijedi, dakle, do kraja ove, početkom iduće godine, izrada projektno-tehničke dokumentacije za energetsku obnovu zgrade, tako da smo doista na tragu svega onoga što smo razgovarali, a to je, dakle, sveobuhvatna obnova cjelokupne zgrade. Ja se ovom prilikom zahvaljujem županu i županiji, dakle, koji isto tako nas prate u svim našim potrebama, pa tako je grad Ivanec, dakle, participirao sa ovih 25%, no međutim, ostali 75% i u ovoj investiciji participira, dakle, županija i nešto je decentralizirano sredstvo, nešto iz županijskih sredstava. I na taj način, naravno, da je kud i kamo lakše zapravo raditi, stvoriti bolje uvjete rada i na zadovoljstvo pacijenata, ali i na zadovoljstvo, dakle, djelatnika prije svega. Na kraju, dakle, ako sad samo razgovaramo o investicijama u građevine, ja bih volio istaknuti da razmišljamo i o ljudima, pa ono što valja istaknuti ovdje u Domu zdravlja u Ivancu, da mi od 9. mjeseca imamo specijalistu radiologija koji stalno nam radi ovdje u Ivancu, imamo specijalisticu ginekologije i imamo liječnika obiteljske medicine od početka godine. Danas više nije samo problem novo zapošljavanja, nego zadržavanja kadra, jel? I nastojimo isto tako ovime, a i svime drugime stvoriti bolje uvjete za rad. Na potpisivanju sporazuma prisutan župan Varaždinske županije Anđelko Stričak naglasio je kako u ovom slučaju nisu u pitanju takozvane vatrogasne mjere, već kako se radi o sveobuhvatnim radovima čiji je iznos pozamašan. U prošloj godini je u Dom zdravlja u Ivancu uloženo oko 55 tisuća eura i to za sustav grijanja i rekonstrukciju kotlovnice. Ove godine se ulaže 176 tisuća eura i to za nabavu medicinske opreme, za izmjene podova na drugom katu, za izradu projektno-tehničke dokumentacije za energetsku obnovu i za sveobuhvatnu rekonstrukciju sanitarnih čvorova. Odnosno, ako uzmemo u obzir obje godine, znači ovu i prošlu, u Dom zdravlja u Ivancu je uloženo
232 tisuće eura, odnosno govorimo oko 1 milijun i 800 tisuća kuna, što je zaista po jedan pozamašan iznos. Kada smo išli malo gledati unazad koliko su bile investicije u te zgrade, objekte doma zdravlja, proteklih 10 godina nije toliko uloženo ko u ove dvije. Znači, sami taj podatak vam dovoljno govori o tome u kakvom su stanju ti objekti. Nakon potpisivanja sporazuma, kojem su također nazočili i zamjenik gradonačelnika Ivanca Marko Friščić te predsjednik gradskog vijeća Zdenko Đuras, prisutni su posjetili sam dom zdravlja kako bi pogledali tijek radova na obnovi. Prema podacima registra zaraznih bolesti službe za epidemiologiju zaraznih bolesti, zaključno s 8. prosinca ove godine, zaprimljeno je 2250 prijava oboljelih od hripavca u Hrvatskoj. Najveći broj oboljelih zabilježen je u gradu Zagrebu i Splitsko-dalmatinskoj županiji, no broj oboljelih raste i na području Varaždinske županije. Diljem Hrvatske posljednjih se tjedana bilježi sve više slučajeva hripavca, akutne visokozarazne bakterijske infekcije dišnog sustava koju karakteriziraju napada i spazmatično kašlja. Prenosi se zrakom, direktnim prijenosom, kašljanjem i kihanjem ili indirektnim prijenosom putem kontaminiranih predmeta, ruku ili površina. S obzirom na jednostavnost njenog prenošenja ne čudi porast oboljelih u Varaždinskoj županiji. Mi brojimo negdje oko 120-50 slučajeva, ali to su više manje dokazani testiranjem hripavci. Mi vidimo da nam hripavac kreće u srednjim školama i u višim razredima osnovnih škola, što je i meni razumljivo, jer do tog razdoblja imunitet koji je stečen prethodno cijepljenjem u dječjoj dobi već oslabi. Prednost tog našeg cijepljenja kojeg smo obavili prije odlaska u školu je u tome što hripavac u ove veće djece ne predstavlja nekakav značajan zdravstveni problem. Ono je iscrpljujuća bolest, da djeca jako kašlju i dugo kašlju, no međutim na svu sreću za hripavac imamo lijek, antibiotik, koji se primijeni i ako se na vrijeme primijeni i dijagnosticira bolest, primjeni terapija i uz pravovremenu dijagnostiku bolesti, hripavac ne bi smio predstavljati za odrasle osobe nekakav veći zdravstveni problem. Hripavac se uglavnom javlja kod dojenčadi i djece u dobi do 12 mjeseci, no i u tom dijelu je za sad situacija zadovoljavajuća. Za sada ja osobno u svojoj ambulanti nemam primjera tih baš najmlađih. Za sada imam samo dvoje djece i to školske. Nemamo toliko mnogo školske djece. Znamo, vidimo iz primjera da zapravo školska djeca su prenosioci, jel? Oni jesu cijepljeni u predškolsko doba, no međutim već se pomalo ta zaštita izgubila, jel, tokom godina. Bolest je primarno došla iz dalmatinskih županija u kojima je procijepljenost niska, dok je na području Varaždinske županije ona na zadovoljavajućoj razini. Mi smo županija koja ima visoki postotak procijepljenosti djece protiv hripavca u toj prvoj godini života. I drugo je naravno negdje između 95 do 98% ovisno kako koja godina. To je bilo još unatrag 10 godina bolje i još veći postotak. Malo su nam ovaj postotak pokvarile nove struje razmišljanja da antivakser pokreti koji smatraju da cjepivo nije učinkovito nego da je štetno. Zimski je period i sezona raznih bolesti i prehlada. Raste i broj oboljelih od gripe i covida. Stoga je često pitanje i kako prepoznati da je riječ upravo o hripavcu. Hripavac počinje isto nespecifično kao i gripa i covid. Znači najprije curi malo nos, pa se počinje pokašljavati, malo imate povišenu tjelesnu temperaturu. A nakon toga, za par dana, 4-5 dana, počinje kašalj, koji sve intenzivniji i intenzivniji, i tada je vrlo važno da se obrati svako ko ima takvu kliničku sliku izabranom liječniku, koji onda napravi dijagnostiku i diferencijalno dijagnostički odluči da li je to gripa, da li je covid, da li je hripavac.
Bolest se pojavljuje u tri faze i traje do 6 tjedana, a ponekad je potrebno i duže vrijeme do potpunog ozdravljenja. Moguće razvoj komplikacija bolesti, što ovisi o dobi, cijepnom statusu oboljelog te brzini provedbe dijagnostike i terapiji. Bolest može ostaviti i komplikacije, odnosno dovesti do komplikacija, do upale pluća, upale uha, čak i do upale mozga. A na kraju krajeva može ostaviti i posljedice dugoročne u smislu oštećenja tog epitela, respiratornog trakta, neke promijenjene funkcije, nezadovoljavajuće funkcije u kasnijoj dobi. Kao najvažniju preventivnu mjeru struka ističe cijepljenje, no tu su i opće mjere čišćenja, prozračivanja i dezinfekcije te izbjegavanje velikih okupljanja i zatvorenih prostora poput trgovačkih centara. Posebice se to odnosi na roditelje s malom djecom. Svi koji sumnjaju na zarazu nekom od ovih bolesti testirati se mogu u Zavodu za javno zdravstvo Varaždinske županije, s time da se COVID može testirati kod obiteljskih liječnika i kod kuće, a hripavac u Zavodu po uputnici izabranog liječnika, dodaje Čuse Kadamić. Cijepljenje protiv hripavca za sada je preporučljivo za trudnice i za sve članove obitelji u kojima se nalaze novorođenčad koja još nisu u potpunosti cijepljenja. Tako da evo ga, i ovo je prilika da se trudnice koje su preko 19. tjedna trudnoće mogu se javiti na cijepljenje, ne zato da bi sebe zaštitile od pojave hripavca, nego bi tako indirektno stvorile protutijela koja će štititi prvih 6 mjeseci to novorođenče od hripavca. Iako je ovo najveći broj oboljelih od hripavca u Hrvatskoj u posljednjih 40 godina i upravo su djeca najugroženija, svako dijete koje je dosad uredno cijepljeno sukladno kalendaru cijepljenja, cijepljena su i protiv hripavca. Smiruje zabrinute roditelje doktorica Kolare Karakaš. Diljem Hrvatske raste broj oboljelih od hripavca, a kakva je situacija u Međimurskoj županiji provjerili smo u Županijskom zavodu za javno zdravstvo. U Međimurskoj županiji zabilježeno je 28 slučajeva oboljelih od hripavca. Najviše oboljelih pacijenata su djeca školske dobi, a nekoliko slučajeva pojavilo se i među vrtićkom djecom. Pojavila se bolest najviše iz razloga što postoje manji obuhvat procijepljenosti u cijeloj Hrvatskoj. Dakle, javilo se prvo u južnom dijelu Hrvatske, zatim onda se to prenijelo jer je to vrlo lako prenosiva bolest kao respiratorna bolest u Zagreb, koje je veliko središte, i iz Zagreba onda naravno u sve ostale dijelove Hrvatske. S obzirom da u ovo vrijeme cirkulira mnogo virusa i bakterija koji izazivaju respiratorne simptome koji su međusobno vrlo slični, teško je raspoznati odmah o kojoj se bolesti radi. Hripavac ima 3 stadija. Prvi stadij zapravo započinje slično kao svaka druga sad respiratorna bolest sa nekakvim općim lošim stanjem, više sa možda prodromalnim tim simptomima, curenje iz nosa, temperatura, a onda zapravo tek kasnije u drugom tjednu ili nakon 10 dana se javlja taj karakterističan kašalj koji je najspecifičniji zapravo za hripavac, koji je, znači, onako u naletima se javlja, vrlo često noću sa izazivanjem povraćanja, gdje zapravo se ne može on smiriti. I najčešće tek tada se zapravo javljaju roditelji s djecom k liječniku. Hripavac je bolest koju uzrokuje bakterija Bordetella pertussis i on se uspješno liječi sa antibioticima, dakle koji spadaju u grupu makrolida najčešće. Testiranje na hripavac provodi mikrobiološki laboratorij zavoda, uzorci se uzimaju svakodnevno, a nalaz je gotov za 1 do 3 dana. Nekoliko puta tjedno se zapravo radi samo testiranje, ovisno o broju uzoraka koji zapravo dođu u naš laboratorij. Ono, to testiranje je kod nas počelo krajem prošlog tjedna i zapravo imali smo već u 2 navrata dakle, rezultate testiranja. Osim testiranja, u zavodu se provodi i cijepljenje protiv hripavca. Prema preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo trebala bi se procijepiti sva djeca koja nisu redovno cijepljena, a u dobi su kad su trebala primiti cjepivo.
Svaki liječnik i pedijatar bi trebao pozvati, to smo sve upute poslali, da provjere cijepni status od sve djece, da se ona docijepe. Zatim je preporuka da se cijepe sve trudnice koje su u drugom i trećem trimestru iza 16. tjedna trudnoće, iz razloga da sebe zaštite, ali najviše da zapravo zaštite svoje novorođenče koje čim se rodi nema zaštitu, a zna se da je ta bolest zapravo najviše komplikacija može izazvati kod te najmanje djece. Preporuka da se i cijepe sve osobe koje imaju neku tešku imunokompromitirajuću bolest pa su na nekim posebnim, dakle, terapijama, kao što kod malignih na kemoterapijama, biološkoj terapiji ili nekoj drugoj, a bili su u bliskom kontaktu sa oboljelim, oni se, za njih se isto preporuča da se cijepe. Međimurska županija uz Vukovarsko-srijemsku županiju u samom vrhu po procijepljenosti građana u Hrvatskoj za proteklu godinu i blizu postotka od 95%. Nastojimo i dalje održati taj visoki obuhvat jer je to zapravo i jedina mogućnost da takve bolesti koje su nekad prevladavale, da ih svedemo na pojedinačne slučajeve. I evo, ovo je sad zapravo, ova epidemija hripavca u Hrvatskoj je jedna od najvećih unazad 40 godina, a to je zbog sustavnog pada obuhvata cijepljenja. Mi isto upozoravamo na ospice, jer u susjednim nekim zemljama sad se isto javila velika epidemija ospica. To je isto bolest koja se širi respiratorno i vrlo bliskim kontaktom i vrlo je zarazna, tako da i može donijeti do velikih komplikacija, pa opet pozivamo na sve roditelje da svoju djecu odvedu k liječniku u vrijeme kad se pozivaju da budu cijepljena. Pri kraju kalendarske godine županijska organizacija HDZ-a Varaždinske županije i gradska organizacija HDZ-a grada Varaždina priredile su tradicionalno božićno druženje na koje se odazvao velik broj članova stranke te gostiju. Županijska organizacija HDZ-a Varaždinske županije i gradska organizacija HDZ-a grada Varaždina i ove godine organizirala tradicionalno božićno druženje. Druženju se odazvao velik broj članova stranke i gostiju, te se tom prilikom tajnik županijske organizacije HDZ-a Alen Runac osvrnuo na aktivnosti stranke tijekom godine na izmaku. Svi znamo da nam slijedi super izborna godina, kako mi to volimo nazvat, a to je sljedeća godina kada imamo izbore za Sabor, izbore za Europski parlament, pred kraj godine izbore za predsjednika Republike Hrvatske. A iza toga, u 25. nam stiže izbori za načelnike, gradonačelnike i potvrda našeg župana. Ovo nam je danas 16. skup, u nekih mjesec i pol dana obišli smo 14 općinskih, jednu gradsku organizaciju. Tri puta smo bili u središnjici u Zagrebu da vidimo određene ankete, određena pitanja koje muče birače treće izborne jedinice. I mogu vam reći da je na terenu stanje više nego dobro. Alen Runac istaknuo je kako su u mandatu HDZ-a pokrenuti neki od kapitalnih projekata u gradu i županiji. Tri bolnice u jednom mandatu. Znači, izgrađen je spinalni centar u Varaždinskim Toplicama, izgrađen je OHBP i dnevna bolnica u Varaždinu i sad je položen kamen temeljac za, kak mi to Varaždince zovemo, novu kirurgiju. 40 godina se to čeka, nova kirurgija, stalno se pričalo o njoj. Evo, kamen temeljac je postavljen. Damir Habijan osvrnuo se na aktualnu gradsku politiku. Za razliku od nacionalne politike, ovdje u gradu Varaždinu imamo SDP-u politiku, imamo SDP koji u gradskom vijeću ima apsolutnu većinu, dakle 12 vijećnika od 21, ima svog gradonačelnika i ima svog zamjenika gradonačelnika, ima i svoje pročelnike. Zašto to govorim? Ako pogledate prošlu sjednicu gradskog vijeća, donijete su određene odluke koje ćete s 1.1. sljedeće godine itekako vi koji živite u gradu Varaždinu osjetiti.
Prije svega mislim dakle na stope koje se odnose na porez na dohodak, dakle povećanje na 22%, na 33%. Dakle, ono što je Vlada nacionalnim mjerama i poreznom reformom htjela napraviti, a to je da građani imaju veća primanja, veće plaće, ukidanjem prireza. Ova gradska vlast ne da će to ostaviti na nuli, nego što više dio naših građana će to s prvim osjetiti na način da će imati manje plaće. Da ne govorimo o povećanju svih komunalnih usluga, dakle od odvoza smeća, od komunalne naknade, komunalnog doprinosa, a da ne govorimo o roditeljima koji imaju djecu, pogotovo ona kategorija, recimo roditelja s troje djece, s djecom s teškoćama u razvoju, kojima raste cijena vrtića 96%. Ono što uvijek govorim, ponovit ću danas na kraju, mislim da svi ovdje koji smo prisutni, oni koji nisu danas ovdje sa nama, jesu članice, članovi HDZ-a, ali su simpatizeri HDZ-a, mogu biti ponosni na članstvo u HDZ-u, ponosni na sve ono što je Hrvatska demokratska zajednica od svog osnutka pa do današnjeg dana ostvarila i na nacionalnom nivou, ali isto tako u lokalnoj politici. Najbolji primjer za to je i ovo što aktualna županijska vlast provodi na županijskoj razini. Prisutnima se obratio i varaždinski župan Anđelko Stričak, koji je istaknuo kako je Hrvatska u posljednjih 30 godina došla od države u ratu do države u najprestižnijim svjetskim asocijacijama. Na kraju ove, reći ću, uspješne godine, godine koja će dati notu, ton cijelom našem ovom mandatu, a to je mandat uspjeha, mandat rezultata. Siguran sam da smo danas bolji i kao društvo i kao država nego smo to bili jučer. Iduće godine biti ćemo bolji nego što smo ove. Sada smo bolji nego smo to bili prije 10, 20 ili 30 godina. U 30 godina od države koja se nalazila u ratu do države koja se nalazi u najprestižnijim svjetskim asocijacijama. Od asfaltiranja cesta do izgradnje 5G mreža. Kolegice i kolege, svi ovdje prisutni, to se zove uspjeh. Na tome vam od sveg srca svima čestitam. Božićni domjenak nastavljen je u neformalnom tonu uz druženje i glazbu. Hrvatsko narodno kazalište u Varaždinu sutra ima hrvatsku praizvedbu komada Režim iscjeljenja regionalne dramatičarke Tanje Šljivar. Režim iscjeljenja potraga je za fizičkim iscjeljenjem i smislom u postpandemijskoj distopijskoj budućnosti. Na sceni Rogoz Varaždinskog kazališta premijerno će se izvesti predstava Režim iscjeljenja međunarodno nagrađivane autorice Tanje Šljivar. Predstava je to koja govori o potrazi za fizičkim iscjeljenjem i smislom u postpandemijskoj distopijskoj budućnosti. Režiju potpisuje poznati beogradski redatelj Bojan Đorđev, a u predstavi glume Hana Hegedušić, Beti Lučić, Helena Minić-Matanić, Marko Cindrić i Karlo Mrkša. Tekst govori o toj distopijskom budućnosti, o tom strahu koji je negdje duboko u nama zbog svega što se događa, zbog promjena ratova, boleština i sveg ostalog. Dakle, vrlo, vrlo zanimljiv tekst. Kažem, moram naglasiti da je meni drago da uopće u HNK Varaždin dovodimo jednu novu estetiku. Tako da će publika biti suočena sa potpuno drugačijom vrstom teksta. I drago mi je naravno da je praizvedba tu ovdje u Varaždinu. Tijela i njima pripadajući glasovi kreću se kroz dva svijeta i dvije epohe. U jednom bukiraju preko oceanske letove do svojih šamana ili egzotičnih tantra utočišta, u drugom nastoje se dokopati bez receptnih lijekova protiv bolova jer vlada je zatvorila apoteke, pojasnio je redatelj predstave Bojan Đorđev. Drama je iznutra. Ti protagonisti i antagonisti koji se javljaju u tradicionalnoj dramskoj književnosti su okrenuti na telo. Dakle, mi i naša psiha, mi i naši organi, mi i naši dvojnici razni, mi i virusi. I ono što je posebno značajno, mislim, za pismo Tanje Šljivar, a ja sam inače reditelj koji jako retko ili gotovo nikad u stvari ne radi sa baštinom, odnosno sa ovom klasičnom dramskom književnosti, ne znam, možda ću posle 50. ili 60. ali za sada radim samo i vrlo rado sa sa aktualnim savremenim
piscima jeste u stvari taj spoj između vrlo sofisticiranih teorijskih postavki i nekog pučkog zaista smisla za humor i pučke, osjećaja za neku vernakularnu repliku za repliku koja u stvari dolazi iz naroda. To je zaista jedan poseban sluh koji Tanja ima za to i to je bilo ono što je meni bilo najdraže za istraživanje sa glumačkim timom. Kako da pomirimo te dve stvari, kako da te dve stvari probamo da iskomuniciramo na pravi način. Kao što je Senka rekla, u ovom tekstu postoji neki gotovo tragičan patos koji se može naći ono od antike do ne znam, francuskih ovih klasičnih tragičara, ali i nešto što nam je jako poznato i prisutno iz mimova, iz današnjih ovih klipova, iz nečega što se sećamo, kako naš komšija kaže, susjed, kako naša baba ili naš deda sa sela ili ne sa sela nešto kažu, i to je nešto što je jako velika vrednost ovog teksta, a nadam se u stvari i predstave. Ovo je drama s elementima crnog humora. U centru, znači, zbivanja je pacijentica koju igra Hana Hegedušić, koja zapravo traži spas, a mi svi joj pokušavamo na neki način pomoći. To je ovako slika jednog našeg dezorijentiranog zapravo vremena. Tekst je zbilja jako, jako zanimljiv. On je na neki način i humorističan, on ima, kako bih rekla, i duhovitih jako segmenata i elemenata. U svakom slučaju odraz vremena i mislim da svako koga pogleda da će se naći da će se prepoznati. Naći će se u svemu. U sve. Da. Svi mi tražimo. Nego u sve. Da. A u biti u svemu tome se krije ona jedna potreba ljudska za dodirom. Znači, kad se sve to razgrne, svi ti slojevi, zapravo unutra se, u jezgri se krije ljudska slabost i ljudska potreba za jednim običnim ljudskim dodirom. Reprize predstave na programu su 16. i 17. prosinca u 20 sati na sceni Zvonimir Rogoz. Bilo je to sve za danas. VTV Dnevnik pogledajte i sutra u isto vrijeme. Doviđenja do tada.